U mandatima naše vlade, mislim da smo u mandatu prve vlade, kad je ministar bio Damir Krstičević, u mandatu druge vlade, kad je ministar bio Mario Banožić, napravili ogromni iskorak u prvom proračunskom smislu. Ministarstvo obrane sa razine proračuna na prilike nešto malo više od 500 milijuna eura, došlo do milijardu i skoro 100 milijuna, iduće godine će biti milijardu i 170 milijuna, ogromna ulaganja, dakle, bez premca je naravno kupovina Rafala, čime mijenjamo karakter obrambenih sposobnosti Hrvatske i snagu Hrvatskog ratnog zrakoplovstva, ali jednako tako ulaganja i u protuzračnu obranu, Bradleye, helikoptere, u kopnenu vojsku, inicijativu za jačanje sposobnosti Hrvatske ratne mornarice, jačanje prava, materijalnih prava hrvatskih vojnika, povratak Hrvatske vojske u Ploče, povratak Hrvatske vojske u Vukovar, povratak Hrvatske vojske u Sinj, povratak Hrvatske vojske u Pulu, povratak Hrvatske vojske u Varaždin. Siguran sam da će novi potpredsjednik i ministar obrane napraviti dan iskorak u tom trendu i vratiti Hrvatsku vojsku u Beli Manastir. To je jedna od naših inicijativa. A što se tiče globalnih okolnosti, sudjelovat ćemo svim sastancima i konfiguracijama na razini NATO-a i naravno na razini Europske unije.